A kako će se ponašati, kako su se ponašali naši dužnosnici, to je uvijek aktualna tema u Hrvatskoj. Profesorica s Pravnog fakulteta u Zagrebu, Sunčana Roksandić, mi se pridružila u studiju. Gospođo Roksandić, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan. Vi ste članica vijeća koje naravno je između ostalog prati kodeks ponašanja državnih dužnosnika u tijelima izvršne vlasti. Predivno zvuči taj najava. Dakle, utvrđuju se etička načela, pravila ponašanja na temelju kojih državni dužnosnici u tijelima izvršne vlasti postupaju za vrijeme i u vezi obnašanja dužnosti. I sve je to tako lijepo. Međutim, ono o čemu mi svjedočimo je cijeli niz afera, cijeli niz nečega što se ne tiče kaznenog zakona i takvih dilema, ali tiče se etike i morala. Puno puta mi u Hrvatskoj slušamo, pa dobro, nitko nije prekršio zakon, pa dobro, neka se time bave institucije. Međutim, postoje cijeli segment i, kako bih rekla, dobrih uzusa i etičkih načela koji nisu propisani, a vi to možete bolje pojasniti s obzirom na ono što predajete i čime se bavite, nisu naprosto propisani kaznenim zakonom, zar ne? Djelomično. Dobro, nešto jest, nešto nije, ali nije sve. Ne može sve biti propisano. Ne može sve biti propisano, zato postoji kodeks ponašanja najviših državnih dužnosnika, kao što postoji kodeks ponašanja saborskih zastupnika, kao što postoji kodeksi jedinica lokalne samouprave i uprave, lokalnih jedinica. Dobro je pročitati kodeks od strane svih aktera koje sam ovdje nabrojala, naravno, s time da odmah napominjem da mi čekamo novu vladu, odnosno novi ministri će dobiti kao i najviši dužnosnici poziv, jer u roku od 60 dana od kada su imenovani, od kada su potvrđeni, moraju se educirati i upoznati s odredbama kodeksa i potpisati izjavu da su s time upoznati. Napominjem da je nama jako važno i na tome ćemo inzistirati da nam se svi ministri odazovu. U prethodnom sazivu je predsjednik vlade bio na prvoj edukaciji i pozvao da svakom novom vladom, što je sasvim jasno i bez da nije pozvao, ali je stvarno pohvalno da jest, da se ministri moraju educirati. Je sad, kad mi gledamo kodeks i kad ga recimo uspoređujemo sve ove kodekse koje sam nabrojala i kad ih uspoređujemo sa ponašanjem u zadnje vrijeme, jedno od načela koje je zajedničko svima je načelo uzoritog ponašanja. Prema tome, svi mi možemo imati različite argumente i različite stavove, ali ti stavovi trebaju biti artikulirani na etički prihvatljiv način bez da ikoga vrijeđamo. Jer dužnosnici, kao i saborski zastupnici i čelnici lokalnih samouprava i zastupničkih tijela, ipak, htjeli mi to ili ne, daju jedan ritam cijeloj državi koji je primjeren način komunikacije i razmjene mišljenja. Osim toga, trenutno je u tijeku i izrada direktive o borbi protiv korupcije, koja inzistira upravo na cjelovitom pristupu borbi protiv korupcije koja obuhvaća i preventivne i represivne mehanizme. Prema tome, ne može, to moram stalno ponavljati kao predstojnica katedra za kazneno pravo. Kazneno pravo je jako važno i mora biti brže. Ovi jesu postupci složeni, ali u ovim postupcima trebaju ići brže, to je sasvim jasno. Ali poanta je da u kaznenom trebamo imati manje posla jer moramo ojačati prevenciju. Upravo što ste naveli, a kodeks da nam načela. Između ostalog načela jesu načelo uzoritog ponašanja, kao što sam već rekla, zaštita javnog interesa, očuvanje javnosti, transparentnosti, naravno odgovornost za rezultate. I vraćamo se kod jako bitnog pitanja da ministri moraju biti stručni, odnosno da moraju birati stručne suradnike, jer kao što je u direktivi rečeno, ako su ljudi koji su stručni i etički na pozicijama i zaposlenici, onda je puno manja šansa da dođe do korupcije. Dobro, biraju svoje suradnike, onda tu imamo i neku odgovornost političku kad odabereš svog suradnika. Evo, vidjeli smo slučaj recimo ministre Nina Obuljen-Koržinek koja nastavlja biti ministrica, da po nalogu EPO-a njezin suradnik i ispitan u ovom trenutku, da ne kažem nešto pogrešno, ne znam točno gdje je, ali znam da je i uhićen bio, ona tu ne osjeća svoju političku odgovornost.
Gdje dakle se mi u Hrvatskoj u odnosu na neke druge zemlje članice ili razvijene članice nalazimo upravo po pitanju političke odgovornosti koja ne mora biti vaša direktna, najčešće nije, zato se i zove politička, ili po pitanju toga da dužnosnici novi, naravno da je pohvalno da odu i pročitaju i upoznaju se s kodeksom, ali neke stvari su tamo doista pitanje zdravog razuma. Jesu, pitanje su zdravog razuma, ali ne smijemo nekako olako odbaciti edukaciju. Jer mislim da... Ne odbacujem, ali na taj način samo kažem da... Tako je. Da neke stvari bi trebale biti jasne same po sebi. Naravno da bi neke stvari trebale biti jasne. Kad već dođete do toga da obnašate takvu vrstu dužnosti. Prije svega, sasvim je jasno da kad smo na najvišoj poziciji, da moramo voditi primjerom i da moramo mi sami imati etička načela i naravno znati kad počinje kaznena odgovornost, kada ne, ali koja je naša politička odgovornost i takvim primjerom voditi ministarstvo. Ne moramo nužno znati apsolutno svaki detalj unutar ministarstva kojem obavljamo, ali naravno moramo dovoljno znati da znamo izabrati dobrog suradnika koje možemo vjerovati i koji će nas u detalje upoznati sa onime u čijem je njegovoj nadležnosti obavljanje određenih poslova. I tu je dio gdje je naša odgovornost. Profesorice Roksandić, ostanite sa mnom. Idemo samo vidjeti ovu primopredaju između ministra Habijana, novog ministra Domovinskog pokreta. To je gospodin Ante Šušnjar koji je bio problematiziran i radi svojih privatnih i poslovnih veza. Prije nego što je postavljeno. Dužnosti spreman za nove izazove. Slijedi upoznavanje kadrova u ministarstvu, analiza i idemo u nove pobjede. Ekipirali ste se? Hvala lijepa. Hvala vam, pozdrav. Hvala. Hvala svima. Ništa, dakle, samo formalnost. Hvala. Nastavljamo dalje. Profesorica Sunčana Roksandić s Pravnog fakulteta u Zagrebu je sa mnom. Ovo je profesorica Roksandić jedan, recimo, dobar primjer onoga što će se držati pod povećalom medija javnosti. Gospodin Šušnjar, inače, je bio odvjetnik s kojim je, naravno, on je član Domovinskog pokreta, surađivao Domovinski pokret, pa u jednom trenutku gospodin Radić mu je prenio vlasničke udjele svojih tvrtki, pa se propituje biznis njegovog brata koji je radio za PPD Bosne i Hercegovine, ima svoj plinski biznis. Znam da se bavite i tom dimenzijom. Dakle, na koji način sada može javnosti biti garantirano da čovjek koji je u određenim poslovima, privatnim, obiteljskim, može dati ovaj zamah, recimo, gospodarstvu i energetici i da će raditi samo za javne interese, a da neće, recimo, biti pod utjecajem nekog energetskog lobija. A sve je po zakonu, naravno. Jako dobro pitanje. To je ta dimenzija. Već smo vidjeli da gospodin Radić, koji je oslovio za potencijalnog ministra, barem ono što sam ja vidjela, je u izjavi rekao da neće biti ministar, između ostalo zbog svojih poslovnih pozicija. Tako je. S jedne strane, to moramo pohvaliti. Što znači da ipak je bio svjestan da može se naći u pozicijama sukoba interesa i da to prevenira. Nije prihvatio poziciju za koju, ne znam za koju bi trebao biti ministar, eventualno je mogao biti stručan. Ali je zbog toga odbio poziciju. Od odvjetnika, s obzirom da sam pravnica, očekujem apsolutno poznavanje svih tih propisa. Jedno je biti uspješan odvjetnik i obavljati zadaće odvjetništva, a drugo je naravno biti na poziciji ministra. U bilo kojem slučaju sukoba interesa koji nije samo da ja pogodujem nekoj firmi, nego da ja ne dajem prednost nekome ko mi je drag zato što mi je ili član obitelji ili simpatizer moje stranke ili mi se sviđa nešto unaprijed što nije bazirano na objektivnim okolnostima, je nešto što će biti pod lupom javnosti i po kodeksu je također zabranjeno i u svakom slučaju treba ojačati poziciju da prilikom svakog odlučivanja ministar ili bilo koji visoki dužnosnik mora deklarirati da je u sukobu, potencijalnom sukobu interesa i izuzeti se od odlučivanja. Prema tome, vjerujem, duboko vjerujem, jer ajmo krenuti pozitivno,
pozitivno sada, pa ćemo vidjeti kako će to ići, da će sad već ministar, jel tako, Šušnjar toga biti itekako svjestan i dobro je da se već zna za određene njegove potencijalne sukobe interesa. Dobro, vratimo se onda na sam kodeks. Dakle, svi ministri će dakle biti pozvani da se upoznaju s kodeksom. Ono što je važno reći, nema sankcija koliko znam za kršenje kodeksa, ali kako funkcionira to? Da je zapravo Hrvatska dobro... Ali ipak barem se razgovara o tome za početak. Da, dobro. Ovako, da je Hrvatska napravila dobru stvar sa donošenjem kodeksa i oformljavanjem vijeća, je vidljivo da u prijedlogu nove direktive o sprječavanju borbe protiv korupcije još uvijek je prijedlog. Vidjet ćemo da li će biti razvodnjen, kako će na kraju završiti, ali sada je trenutno jako obećavajući jer sama Europska unija je imala problema s korupcijom. Upravo se savjetuje svim državama članicama da uspostave vijeće i uspostave kodeks. Što znači da mi, za razliku od povjerenstva o sprječavanju sukoba interesa, djelujemo kao savjetodavno tijelo. Naša je uloga upozoravati unaprijed da ne dođe do kršenja. Znači prevencija. Apsolutno u tom dijelu prevencija, s time da naravno i za kazneno i za druge grane prava, jer se naša je edukacija najviših dužnosnika o tome kad počinje kaznena odgovornost, gdje je fiskalna odgovornost, što znači transparentnost, javnost u detalje, da je poanta kodeksa da poslije ne bi moglo biti pa nisam znao, nisam znala određene stvari i zbog toga je stvarno nužno, a i ministri nadam se će pokazati poruku javnosti, a hrvatska javnost stvarno treba konačno vidjeti ozbiljnost pristupa, ne konačno da je nije bilo, nego trebamo stalno biti na vrlo visokoj razini što se tiče našeg pristupa prema ozbiljnosti poštivanja propisa u sprječavanju borbe protiv korupcije, tako da evo ga, mi ćemo u što skorije vrijeme pozvati na prvu edukaciju. Uh-huh. Kakvi su trendovi, sad idu europski izbori, kakvi su trendovi što se tiče zemalja članica Europske unije i tih sugestija koje sam i pročitala? Koliko vidim, ide se sve više u smjeru da se dužnosnici i naprosto političari biraju što jasnijim, ajmo to tako reći, bez obzira na politiku, što jasnijim kriterijima, te da stručnost bude svakako jedan od njih i onda to jedno praćenje tijela, poput što je recimo vaše vijeće ili neka druga, da se vide, čini mi se da se sve više naglasak stavlja na u biti etiku. Da, upravo tako. Koliko sam uspjela iščitati. Da, kada dokumenta. Se gleda prijedlog direktive, točno, da. Jako se stavlja naglasak na etiku, integritet i stručnost. I stalno se naglašava ne samo u preambuli, nego i u različitim drugim odredbama, upravo da je stručnost i etičnost sama po sebi kao kvaliteta pojedinca ona koja služi, što ste vi rekli, nešto što je u nama, koja služi sprječavanju korupcije. I čim imamo takvu osobu koja je svojim radom, zalaganjem, dosadašnjim iskustvom došla na određenu poziciju, znanjem, onda imamo već odmah, ne kažem da je to jedino mjerilo i da neće biti iznimak, ali je to već jedna garancija da će ta ozbiljnost biti zadržana, to treba. To se treba naglašavati, direktiva to naglašava. I još jednu stvar, države članice neke, recimo čak i Njemačka, nemaju neka kaznena djela koja mi imamo kao trgovanje utjecajem u ovom obliku kojeg mi imamo. To je jedno djelo koje će prema prijedlogu direktive biti vrlo važno, kao što ćemo vidjeti da li će se možda proširiti nadležnost Europskog javnog tužiteljstva i za neka druga koruptivna djela koja su povezana s novom direktivom. Tako da, da, etičnost i stručnost je nešto što samo po sebi bi trebalo služiti sprječavanju korupcije. I pitanje za kraj, profesorice Roksandić, vidite ovu atmosferu pozitivnu koja se nekako oko Ureda Europskog javnog tužitelja u Hrvatskoj stvara, kao da ljudi imaju više povjerenja, iako to su hrvatski građani, treba pojasniti, koji tu sjede u uredu. Kao da imaju više povjerenja u tu instituciju nego u naše domaće institucije. Zašto je to tako? Što vi mislite? Pa sad možemo raspravljati zašto po svim mogućim analizama smo mi jako nepovjerljivi.
sad će biti odgovor jasan sam po sebi. Pa naravno, imamo iskustva. Možda radi slučaja Žalac, neki konkretni slučaj. Općenito. Kada pitamo neke druge državljane da li kod njih ima korupcije, a ima korupcije, pogotovo visoke, odgovori će uglavnom biti nema ili nije toliko izražena. Kod nas je percepcija da je sve koruptivno. Možda smo svi krivi koji radimo u javnom sektoru radi toga. Jednostavno imamo dojam da baš ništa ne valja. E sad, to je slično i sa ovim pitanjem koje ste vi rekli, makar jasno je da naši građani koji su radili na različitim mjestima u USKOK-u rade u Europskom javnom tužiteljstvu. Ali možda, i zato je dobro zamišljeno, da jedno tijelo je komplementarnom drugom tijelu, pa da, evo ga, nadam se da će se preliti povjerenje također i prema USKOK-u koji također radi svoj posao, samo trebamo vidjeti da su ovi predmeti jako komplicirani što se tiče političko-gospodarskih kaznenih djela i trebamo malo vidjeti gdje možemo ubrzati proceduru, ali ne na uštrb utvrđivanja prava obrane i utvrđivanja što se zaista dogodilo. Jasno. Pratit ćemo svakako vijeće, pratit ćemo kako se dužnosnici nose s kodeksom i kako to sve funkcionira. Vama hvala na današnjem gostovanju. Hvala vama.